Kozala je jedan od najpoznatijih i najvrijednijih povijesnih dijelova Rijeke. Smještena na brežuljku iznad gradskog središta, već gotovo 2 stoljeća predstavlja mjesto gdje se isprepliču arhitektura, umjetnost, povijest i priroda. Ovdje se nalaze zavjetni hram Svetog Romualda i svih svetih, monumentalno gradsko groblje Kozala te Belveder, jedan od najljepših riječkih vidikovaca. Središnje mjesto zauzima crkva Svetog Romualda i svih svetih, poznata je kao zavjetni hram na Kozali. Građena je između 1926. i 1934. godine prema projektu riječkog arhitekta Bruna Angebena, te predstavlja jedno od najznačajnijih ostvarenja moderne sakralne arhitekture u Hrvatskoj. Svojim monumentalnim izgledom i 56 metara visokim zvonikom dominira riječkim horizontom, te je vidljiva iz gotovo svih dijelova grada i Skvarnerskog zaljeva. Ispod crkve nalazi se velika kripta, koja svjedoči o složenoj političkoj i društvenoj povijesti Rijeke između 2 svjetska rata. Kripta je izvorno uređena kao kosturnica poginulih talijanskih vojnika i legionara iz međuratnog razdoblja, zbog čega je ovaj kompleks danas važan i kao povijesni dokument vremena. Neposredno uz crkvu prostire se gradsko groblje Kozala, otvoreno 1838. godine. U vrijeme svog nastanka bilo je jedno od prvih planski uređenih gradskih groblja na istočnoj obali Jadrana. Prostire se na više od 20 hektara s desecima tisuća grobnih mjesta, a zbog iznimne arhitektonske, povijesne i umjetničke vrijednosti često ga nazivaju najvećim riječkim muzejom na otvorenom. Šetnja njegovim alejama vodi kroz gotovo 2 stoljeća riječke povijesti. Ovdje se nalaze raskošni mauzoleji, obiteljske grobnice, kapele i stotine skulptura izrađenih od mramora, granita i vapnenca. Na jednom mjestu mogu se pratiti gotovo svi umjetnički stilovi, od klasicizma i historicizma preko secesije i art decoa do moderne. Jedan od najimpozantnijih spomenika je monumentalni mauzolej obitelji Gorup, koji se smatra jednim od najljepših primjera sepulkralne arhitekture u Hrvatskoj. Obitelj Gorup pripadala je najuglednijim riječkim, trgovačkim i brodovlasničkim obiteljima 19. stoljeća, te je svojim poslovnim uspjesima pridonijela razvoju riječke luke i međunarodne trgovine. Posebno mjesto među umjetničkim djelima zauzima mauzolej obitelji Manasterioti, jedno od najpoznatijih ostvarenja hrvatskog kipara Ivana Rendića, začetnika moderne hrvatske skulpture. Rendić je na Kozali izradio više nadgrobnih spomenika, a njegove skulpture odlikuju se iznimnim realizmom, profinjenom simbolikom i vrhunskom obradom kamena. Upravo zahvaljujući njegovim djelima, groblje Kozala danas se smatra jednom od najvrijednijih galerija sepulkralne umjetnosti u Hrvatskoj. Među najpoznatijim grobnicama nalazi se i mauzolej obitelji Whitehead. Robert Whitehead, engleski inženjer i suvlasnik riječke tvornice torpeda, upravo je u Rijeci usavršio prvi uspješni samohodni torpedo na svijetu. Njegov izum revolucionirao je pomorsko ratovanje, a Rijeka je zahvaljujući tome postala svjetski poznato središte vojne brodogradnje i tehnoloških inovacija. Groblje čuva uspomenu i na brojne druge ugledne riječke obitelji koje su oblikovale gospodarski i kulturni razvoj grada. Obitelj Osojinak ubrajala se među najbogatije trgovce, brodovlasnike, industrijalce, te je sudjelovala u razvoju riječke luke, rafinerije nafte, bankarstva i međunarodne trgovine. Skarpa su bili uspješni trgovci, dobrotvori koji su podupirali kulturne i obrazovne ustanove grada.
Manasterioti su se istaknuli kao brodovlasnici, pomorski kapetani i gospodarstvenici, dok su Gorup simbolizirali razdoblje gospodarskog procvata Rijeke u drugoj polovici 19. stoljeća. Plemićka obitelj de Verneda tijekom više je stoljeća obnašala važne upravne, pravosudne i javne dužnosti, te ostavila dubok trag u društvenom životu grada. Ogranak poznate mletačke plemićke obitelji, Mocenigo, svjedoči o stoljetnim vezama Rijeke s Venecijom i istočnim Jadranom, te o važnosti grada kao pomorskog i trgovačkog središta Mediterana. Na groblju Kozala počivaju i mnoge znamenite osobe riječke povijesti. Među njima su dugogodišnji gradonačelnik Giovanni Ciotta, pod čijim je vodstvom Rijeka krajem 19. stoljeća dobila novo kazalište, škole, moderne prometnice i komunalnu infrastrukturu. Zatim hrvatski političar i odvjetnik Erazmo Barčić, jedan od najistaknutijih boraca za hrvatska prava u Rijeci, te slikar Romolo Venucci, jedan od najznačajnijih predstavnika riječke moderne umjetnosti. Ovdje počivaju i brojni liječnici, profesori, pomorci, arhitekti, znanstvenici i poduzetnici koji su ostavili neizbrisiv trag u razvoju grada. Posebnu vrijednost groblju daju brojne skulpture anđela, brončani reljefi, alegorijske figure i raskošne kapele koje su izrađivali poznati kipari i kamenoklesari iz Rijeke, Trsta, Beča i Budimpešte. Na Kozali se nalaze i vojna groblja s grobovima vojnika različitih vojski iz Prvog i Drugog svjetskog rata, koja podsjećaju na burnu povijest Rijeke tijekom 20. stoljeća. Natpisi na hrvatskom, talijanskom, njemačkom, mađarskom i latinskom jeziku svjedoče o multikulturalnom karakteru grada koji je stoljećima povezivao Srednju Europu i Mediteran. Nakon obilaska groblja, put vodi prema Belvederu. Naziv ove četvrti potječe od talijanske riječi belvedere, što znači lijep pogled, a upravo se odavde pruža jedan od najljepših panoramskih pogleda Rijeke. Kao na dlanu vide se povijesna gradska jezgra, riječka luka, Kvarnerski zaljev, planina Učka te otoci Krk i Cres, a za iznimno vedrih dana pogled seže sve do Lošinja. Belveder se počeo razvijati krajem 19. stoljeća kada su bogati riječki trgovci, industrijalci i brodovlasnici ovdje gradili reprezentativne vile okružene parkovima i vrtovima. Mnoge od njih i danas predstavljaju vrijedne primjere historicističke, secesijske i moderne arhitekture. Zahvaljujući zelenilu, mirnim ulicama i prekrasnim pogledima, Belveder je i danas jedno od najpoželjnijih riječkih naselja. Kozala i Belveder nisu samo mjesta sjećanja i povijesti. Oni su živi dio grada u kojem se susreću umjetnost, arhitektura, priroda i bogata baština Rijeke. Posjet ovom dijelu grada nije samo razgledavanje znamenitosti, već putovanje kroz gotovo 200 godina riječke povijesti, tijekom kojih su upravo ljudi, njihove obitelji, njihova djela oblikovali identitet Rijeke kakvu poznajemo danas.